smo čuli od kolega, bez pretenzije da to bude neki konačan sud, jer ne može ga ni biti, kad je riječ o ovakvom mozaiku i mozaičnosti. Međutim, od svih tih slajdova, s obzirom na ograničeno vrijeme, fokusirat ću se samo na dva. Jedan će biti jedan empirijski model prostornog planiranja ruralnih područja, koji je moguće primijeniti uz odgovarajuće lokalne modifikacije, jer vidjeli smo kod tipologije kolege Lukića. Tipologija nije ništa drugo do dijagnosticiranje razvojnih problema ruralnih područja. Dakle, riječ je o dijagnozi nakon koje slijedi terapija, a terapija mora biti primjerena vrsti bolesti, ovako metaforički govoreći. Prema tome, molim vas, a daljinski je ovdje, da. Da, dobro. Evo, to ćemo sve preskočiti i idemo samo na ovo. Dakle, zaključio bih, kad je riječ o planiranju ruralnih područja, doista moramo reaktivirati taj integralni model koji objedinjuje strateško i prostorno planiranje. Naravno, on mora uključiti nekoliko bitnih elemenata, jer kad je riječ o ruralnoj periferiji, glavni problem je demografska revitalizacija. To podrazumije da se mora voditi odgovarajuća demografska politika, kombinacija te redistributivne i eugeničke, da ne ulazim u detalje. Kad je riječ o gospodarstvu, malo ću se referirati na Franca Fischlera, bivšeg austrijskog i ministra poljoprivrede i ruralnog razvoja Europske unije, koji je rekao da, zagovarajući taj multisektorski gospodarski razvoj, da od troje djece farmera jedno nasljeđuje posjed, a za dvoje se mora naći radno mjesto u proizvodnim i uslužnim djelatnostima. Dakle, nužan je taj multisektorski gospodarski razvoj, jasno, koji ima cilj tu socijalno-ekonomsku stabilnost. Treće, ono što je vrlo, vrlo važno, govorili smo o kvaliteti života u ruralnim područjima. Ta kvaliteta je nezamisliva bez lokalnih središta. Dakle, bez funkcionalne opremljenosti i osposobljenosti tih lokalnih centara, odnosno njihove dostupnosti stanovništvu ruralnih područja sa svojim uslužnim djelatnostima. I četvrto, o ovome smo dosta govorili, očuvanje i vrednovanje baštine. I ono što također bi za kraj ostavio, mogu se još na trenutak vratiti, ta načela. Hrvatska kao članica Europske unije i kao dio Europske mreže za ruralni razvoj doista treba koristiti sve instrumente koje postoje, koje su na raspolaganju. Drugo, Hrvatskoj nedostaje institucionalizacija kad je riječ o ruralnim područjima, o čemu je gospođa Jelić-Mik dosta govorila. I ja ću sada dati primjer Sjedinjenih Američkih Država, gdje postoji jedno nacionalno krovno tijelo koje se zove Partnerstvo za nacionalni ruralni razvitak. Sve investicije, svi programi i projekti su sustavno praćeni i zna se koliko gdje ide sredstava i za što. Dakle, sva nadređena tijela su ovdje zapravo subordinirana, praćena, koordinirana, za razliku od našeg financiranja ruralnih područja koje se temelji na kriteriju političkog klijentelizma, ovisno o stranačkoj pripadnosti. Oprostite što sam ovako izravan, ali naprosto to je naša stvarnost. Hoću reći i zagovaram takvo jedno krovno tijelo. I naravno da je cilj takvog integralnog strateškog planiranja teritorijalna kohezija, jer Hrvatska nikada u svojoj povijesti nije imala veći regionalni i lokalni disparitet nego danas. Nikada. Potrebna je jedna dosljedna provedba policentričnog sustava prostornog razvoja u kojem će hijerarhijski oblikovana mreža centralnih naselja biti dosljedno aplicirana i jedini to je put
ka nekakvom, rekao bih, oživljavanju dijela ruralnih područja Hrvatske. Evo, nažalost, moramo ovim završiti, vrijeme nam ističe. Hvala vama na sudjelovanju, hvala vama na pozornosti i želim vam ugodan daljnji rad. Profesoru Pejnoviću, njegovim sugovornicima, žao mi, ali moramo i molim i sve ostale koji slijede da se probaju držati satnice jer to curi, a već je 7 minuta smo ukrali sad od ovog sljedećeg, vrlo kratkog zapravo predstavljanja rezimea procesa legalizacije i predstojeće sanacije. Čućemo na tu temu gospodina Davorina Oršanića, pomoćnika ministrice za inspekcijske poslove Ministarstva graditeljstva i profesora doktora Tihomira Jukića s Arhitektonskog fakulteta u Zagrebu. Zamolio sam također da sve vas koji eventualno sad odlazite upozorim da vam toplo preporučamo da na ovu večer u Novoj vinari iznad Kneževih vinograda krenete nekim od autobusa, bit će više nego dovoljno autobusa organizirane za sve. Polazak u 20 sati ispred glavnog kolodvora, navodno je malo komplicirano naći, ako možda ako ste i došli svojim automobilom,